Poštovani gledatelji, dobar dan i srdačan pozdrav iz Jastrebarskog. Jastrebarsko će dostojno obilježiti mjesec knjige. Naime, proteklog tjedna u našem gradu održane su čak dvije promocije knjige. O tome više nešto kasnije, a naš prvi prilog govori o poljoprivredi. Grad Jastrebarsko ove godine ulaže prilično sredstava za poticaje u poljoprivrednoj proizvodnji. Ovih dana potpisuju se ugovori za poticaj ženske teladi u iznosu od 3000 kuna po jednom teletu. Pa od onoga što je bilo već prije zacrtano, znači to je osjemenjivanje, umjetno osjemenjivanje koje sufinanciramo, išli smo još u neke nove stvari, a to je upravo i ovo danas. Kao što vidite, potpisuju se ugovori o sufinanciranju ženske teladi, znači ženske teladi koje ljudi ostavljaju kod sebe, moraju ih ostaviti 2 godine i grad daje po jednom ženskom teletu 2000 kuna. Poljoprivreda je nama primarna i moramo ju sufinancirati, odnosno dične grane, one koje grad Jastrebarsko i poljoprivrednici grada Jastrebarskog zapravo trebaju, a mi očekujemo. Sufinanciramo i osiguranje usjeva, sufinanciramo voćke i lozne sadnice, pa prema tome mislim da smo napravili dobar potez. Sljedeće godine ćemo ići i dalje u tome, pokušat ćemo pomoći našim poljoprivrednicima da na koncu konca kroz koju godinu pomognu i oni nama. Vi se, gospođo, bavite stočarstvom ili općenito poljoprivredom? Općenito poljoprivredom, još za sad svega i svačega. Recite nam, vi ste se odlučili da ostavite za žensko tele, zapravo odlučili ste se na ovaj poticaj? Pa jesam, malo su nas privukli novci, no međutim to je stvar tradicije, poljoprivreda je kod nas već dugo, dugo godina ustaljena i tako bavimo se time, na koncu nešto ipak ima od toga. Jedan od većih proizvođača mlijeka u Jaskanskom kraju je Ivan Težak iz Svete Jane, koji se već godinama bavi stočarstvom, pa smo željeli čuti i njegovo mišljenje o ovoj poticajnoj mjeri. Evo, ovo je, ja mislim da je ovo jedan prvi korak kojega potegnulo gradsko poglavarstvo, jedan veliki korak u smislu zaustavljanja trenda pada stočnog fonda na području grada Jastrebarsko, a isto tako i u povećanju proizvodnje mlijeka, što je, ja mislim, da je najtežena i najosjetljivija na grana poljoprivredne proizvodnje. I ovaj korak kojeg je napravilo gradsko poglavarstvo, a s obzirom da u Županiji Zagrebačkoj se nije niti jedna općina i grad usudilo ući u takvu jednu investiciju, mislim da je to veliki korak i da će rezultati za proizvodnju mlijeka biti tek vidljivi nakon 2 godine, jer u ovoj poljoprivrednoj proizvodnji moraju proći 2 kalendarske godine ili, kako mi to obično govorimo, 2 vegetacijske godine, da bi se vidjeli efekti. Ovo je prvi korak da se smanji pad stočnog fonda, a iduću godinu, ako krene sa ovakvim jednim načinom poticanja stočarske proizvodnje, mislim da bi to bilo jedan veći uspjeh i jedan vidljivi pomak u proizvodnji mlijeka, recimo u količinama koje bi bile znatno veće. Koliko vi danas proizvodite mlijeka? Pa mi proizvodimo godišnje oko 65 do 70 tisuća litara mlijeka, odnosno dnevno imamo 250 litara mlijeka imamo dnevnu proizvodnju. Vi to spadate među veće proizvođače? Pa među većim smo proizvođačima i u Dukatu smo u grupi E. A na području Jastrebarskog? Na području Jastrebarskog ja mislim da sam u većim proizvođačima sa svojim kolegama koji također imaju nešto više ili manje. Uglavnom tu smo u većim proizvođačima mlijeka. Isplati li se to raditi? Da, kako ne, isplati se. Da se ne isplati, mislim da ne bi toliko godina bilo. I ako u jednom obiteljskom gospodarstvu se uloži 500 do 6 tisuća maraka u mehanizaciju, znači da je taj posao dohodovan, pogotovo ako još i ovakvim načinom grada, države i županije se potiče ta proizvodnja, onda bi trebalo biti više uključenih proizvođača u tu granu. Vaš najveći problem je zemlja. Vi zapravo ovdje živite u Svetoj Ani, ovo je malo brežuljkasti, brdoviti kraj. Vama treba površina za proizvodnju kukuruza i ono što treba zapravo za hranu. Da, to je jako teško ovdje kod nas raditi. Ja sam jedini u Svetoj Ani koji, eto, idem veće, mogu reći da je jedno veće obiteljsko gospodarstvo sa većom proizvodnjom. Teško je biti na ovom prostoru. Najljepše je biti u ravnici gdje je to sve ravno i najlakše je. No, međutim, mislim da ćemo biti uvršteni u prostor sa određenim gospodarenjem, pa bi i naknada na 1 litru mlijeka bila ovdje veća nego u ravničarskim dijelovima, pa bi to pokrilo troškove. A inače, hranu proizvodimo u ravnici i transportiramo je ovdje u ovaj dio, u Svetojanu.
javna tribina na temu novog načina prikupljanja, odvoza i naplate kućnog otpada, održana sinoć u Jastrebarskom, nije privukla velik broj građana. Došli su međutim oni koji su željeli nešto reći, tako da je vođena kvalitetna rasprava sa dosta prijedloga, ali i pitanja, na koja su odgovarali gradonačelnik Jastrebarskog Boris Kleminić i direktor komunalnog poduzeća Mihajl Zmajlović. Prihvaćen je prijedlog da se građani koji ne mogu plaćati odvoz kućnog smeća uz potvrdu Centra za socijalni rad oslobode plaćanja. Na sinoćnoj tribini pokrenuto je pitanje Jaskanske deponije smeća, o čemu ćemo više govoriti u našim narednim emisijama. U prekrasnom ambijentu Plešivičkih vinograda u kleti najpoznatijeg jaskanskog vinara Zvonimira Tomca, ovi su se danas sastali vinari koji su sudjelovali na jaskanskim vinskim svečanostima s čelnicima grada kako bi porazgovarali o dosadašnjim iskustvima u organizaciji ove najveće jaskanske manifestacije te dogovorili strategiju za iduću godinu. Pa da, evo ovaj susret je upriličen zapravo da bi i na neki način i zahvalili svim onim ljudima, pa tako i vinarima koji su sudjelovali na organizaciji vinskih svečanosti i da bi prikupili informacije zapravo kako je njihovo mišljenje, da li, koliko su te svečanosti zaista uspjele i što bi eventualno trebalo dograditi ili izmijeniti u nekim budućim takvim organizacijama. Evo, vinske svečanosti su iza nas, Martinje je pred nama, je li se nešto sprema za Martinje? A za Martinje se sprema, znači, krštenje mošta na glavnom gradskom trgu, o tome će nešto više reći gospodin Režek, pročelnik upravnog odjela za gospodarstvo i naravno danas bi trebali definirati i nacrt, odnosno skicu organizacijskog odbora za sljedeće vinske svečanosti, jer bi ove godine puno ranije uputili i dopise za sponzorstva, jer sada su u izradi i proračuni i raznih institucija i firmi koje bi nam mogle pomoći. Bila je to prilika da upitamo i Zvonimira Tomca kako je zadovoljan ovogodišnjom berbom. Pa zadovoljan, jedna dobra berba, ali jedna jako teška berba. Zašto teška? Uvjeti kak cijelu godinu su bili teški uvjeti, zna se jedna kišna godina i tak nas je dočekala i jesen. Znači jedna teška berba kiše i blata, a dobra po tome prinosi su bili jako dobri, možda čak malo i preveliki. Ali mi se nadamo se jednom dobrom vinu, a to možemo zaključiti, ne govorim to na pamet, evo već sada u podrumu kada kušam ta vina od ove berbe, te mošteve od ove berbe, kada kušam, nadziru se dobra vina. Grožđe nam je bilo zdravo, čak prezdravo. Evo dana me još ovaj prošli tjedan da je bilo sunca, bila bi jedna jako dobra berba. Znači falilo je još malo te plemenitog botritisa da bi to bilo maksimalno dobro. Recite nam ove godine što ste najviše brali, Chardonnay, Portugizac ili Rajnski Riesling? Pa standardno od naših svih tih sorata, Rajnski Riesling je ovu godinu pokazao se jednom jakom dobrom sortom na Plješivici koji je podnesal te uvjete ljetne koji su bili teški i on se jako dobro zdržal. Chardonnay je standardan, nadamo se čak i jednome iz jednog položaja našeg poznatog koji se zove Šipkovica, nadamo se jednom vrhunskom Chardonnayu koji je u barikima. To je sad naša treća godina gdje mi proizvodimo Chardonnay u bariku i taj iz Šipkovice ovu godinu bil je fantastičan, njega je ulovil taj plemeniti botritis i nadamo se jednom vrhunskom vinu. Dakle, nema bojazni da se iduće godine na tržištu neće pojaviti visokokvalitetna vina iz jaskanskog kraja. Kad se na jednom mjestu nađu najvatreniji obožavatelji nogometa i sporta uopće, tada i atmosfera mora biti onakva kakvu i podrazumijeva najvažnija sporedna stvar na svijetu. Još kad je u pitanju Cito Crunchar, tada sjećanja i emocije dobivaju novu dimenziju.
Na promociji knjige Cico, autora Nine Škrabea, održane u ponedjeljak u Jastrebarskom, okupila su se brojna poznata nogometna lica, kao Marko Mlinarić i Vladimir Vasilj primjerice, ali i oni koji su svojim dolaskom, kao redatelji Zoran Tadić i Jakov Sedlar, dali podršku autoru u nastojanju da sačuva od zaborava najljepše trenutke naše nogometne povijesti. Marko Mlinarić, veliki majstor lopte, uputio je Zlatku Krančaru nekoliko riječi podrške. Imam jednu privilegiju da sam upoznao jednog takvog čovjeka, jednog velikog igrača. Nadam se da nije ovo posljednja njegova knjiga i da će biti više knjiga i još ljepših, boljih. I želim samo izreći ono što on osobno isto sigurno želi i to je njegova velika ambicija. Da postane izbornikom Hrvatske i da puno još da za Dinamo i za našu Hrvatsku. Hvala lijepo. Jeskanac Bernard Hegel prisjetio se prošlosti. 67. godine kad sam došao, onda sam se odmah uključio u nogometni klub Jasku i gdje sam sreo gospodina Škrabeta, Ninu, mog dragog prijatelja, koji je onda bio onaj jaskanski Mat Bezbi. Znate, on mi je skupio igrače, jer je u školi radio. I tako smo mi zajednički krenuli i stvorili smo jednu divnu generaciju juniora koja je na prvenstvu Hrvatske 70. godine osvojila 3. mjesto. Zahvaljujući gospodinu Škrabetu i njegovom entuzijazmu. Najslikovitiji u opisu negdašnjih dana bio je Davor Kopić. U ovakvom društvu mojih sugrađana, mojih prijatelja, zaljubljenika u šport, onih mojih igrača od ostraga, ne može mi biti svejedno. Ne može mi biti svejedno zato jer me je najavio moj susjed i prijatelj Damir, sjećam se velikog oraha, male kućice i mala djeca se igraju pod orahom. A danas je Damir ovdje sjedi ispred ove tvrtke koja nam je podarila ovu knjigu. Kako čovjek neće biti presretan kad je to niknulo u Jaski. A onda se od svoje kuće gdje sad živimo krenem malo u drugome pravcu i onda se sjetim i vidim sve one trenutke koje sam proživio u svome životu od najranije mladosti sa isto mojim velikim prijateljem i našim Jaskancem i velikim patriotom i zaljubljenikom u nogomet šport Ninom Škrabeom. Poslije toga svega dobim ovu knjigu. Pročitao sam ju 2 puta u proteklih nekoliko dana i sve to što sam rekao mi se vratilo na jedan emocionalan način. Mogao bi ovdje govoriti do jutra i nabrajati sve ono što smo zajedno proživjeli. Profesor Nino Škrabe, autor knjige, naglasio je veliku važnost i sporta i kulture. I stoga on, kao prosvjetni i kulturni djelatnik, svoje prijateljstvo s Cicom smatra dragocjenim. Čovjek koji plijeni osmijehom, čovjek koji kad je dolazio u Jasku imao je vremena za svakoga. I za onog pijančeka koji ga je zaustavio na cesti pa je rekao: Ciso, ja sam zbog tebe dobila na Karaburmi te godine takvih batina i onda ste pol sata mirni, znate. Čovjek koji zna kak je konobaru ime u svakom lokalu koji smo bili nakon 2 godine i ne samo konobaru, njegovom djetetu. Takav čovjek može biti samo dobar čovjek. Čovjek koji nema u sebi taštine, čovjek koji je zaštitni znak grada Zagreba u proteklih 30 godina. I kao igrač, i kao trener, i kao čovjek. I s takvim je čovjekom bilo ugodno raditi i ta knjiga je spomenik jednom prijateljstvu. Na promociji knjige nekoliko je puta naglašeno kako sav prihod od prodaje ide u humanitarne svrhe, odnosno za kupnju računala u škole i za borbu od ovisnosti. Ja se nadam da će već od današnje prodaje knjiga ovdje Janska dobiti koje računalo. Biću vrlo sretan ako to dobijem saznanje odmah sutra ili preko sutra. I moram reći da kroz knjigu sam želio jednom dječarcu koji možda kreće u nogomet, jer hoćemo nećemo, nogomet je stvarno jedna strast, jedan izazov, i onaj koji ima talenat, da malo kroz tu knjigu vidi što sve treba postići, zapravo kako se izgrađuje jedan dječarac da bi postao vrhunski sportaš, vrhunski nogometaš i da dođe do cilja. Ova će knjiga, kao što reče Cico, pomoći dječacima koji sanjaju o nogometu da ga spoznaju kroz realnu sliku,
a isto će tako, kao što reče Škrabe, spasiti od zaborava sve ono što vrijedi upamtiti i o sportu i o jednoj zlatnoj sportskoj generaciji. Na promociji knjige Cico sreli smo i mladu nadu hrvatskog tenisa, 16-godišnjeg Romana Keleđića, koji se početkom idućeg mjeseca sprema na turneju u Ameriku, koja uključuje i prestižni turnir Orange Bowl. Evo što on sam kaže o sebi. A evo, ja sam Roman Keleđić, imam 16 godina. Trenutno sam reprezentativac Hrvatske među tri igrača u državi do 16. 54. sam na svijetu do 16 godina. I tako, bavim se tenisom već 11 godina, putujem po svijetu i tako. Romane, ti si onako porijeklom iz Jastrebarska. Je, da, moj tata je tu iz Jaske i meni je drago to, ja sam često tu u Jaski, deda i baka još uvijek žive ovdje, ali ja trenutno živim u Zagrebu. A gdje treniraš tenis? Tenis treniram na Kraljevom vrhu, to mi je malo iza Zaprešića, tamo sam se ja odselio od obitelji, samo trener, ja i još jedan dečko smo tam. I tamo treniram, pa ja samo sam u Zagrebu preko vikenda. Reci mi, ti bi trebao ići na jedan turnir u Ameriku? Da, to bi trebalo biti 15.11. na tri turnira u Ameriku, tamo bi bio mjesec dana, otprilike. I što očekuješ tamo? Pa što bolji plasman i iskustvo veliko i svašta. Da li se misliš profesionalno baviti tenisom? Pa da, profesionalno se mislim baviti. Ja sam cijeli svoj život već do sad podredio tenisu, idem u dopisnu školu. Završio sam sad prvi razred srednje škole, te dopisne i tako. Imaš li uvjete ovdje? Pa imam uvjete, da, i uz to mi još tata pomaže, trener, sve puno odricanja i valjda će dobro biti. Obično kažu da prava teniska sila Amerika i da se tamo stvaraju pravi tenisači. Ma nema to veze, samo s radom se može sve i ovdje. Roman ima veliku potporu roditeljima koji ulažu mnogo truda, ali i novaca, jer u njegovim godinama bitno igrati što više turnira u inozemstvu, sakupljati iskustva, bodove, učiti i napredovati. Roman zna što želi, izuzetno je talentiran i puno radi, nema razloga da ne uspije. U prisutnosti mnogobrojnih gostiju i kupaca, jučer je u Jurovskom Brodu na hrvatsko-slovenskoj granici otvoren novi supermarket Tornado Bakina iz Karlovca. Da, evo, mi smo došli u Jurovski Brod, točnije to je općina Žakanje, od Jurovskom Brodu nekih 200-300 metara od graničnog prijelaza, supermarket veličine 500 kvadratnih metara sa skladišnim prostorom od 300 kvadratnih metara. Pa evo, pokušat ćemo zadovoljiti potrebe ovog kraja, žitelja ovog ovdje kraja i nadam se i očekujemo i da će nam doći i naši dragi kupci iz susjedne Slovenije. Mi smo se dobro pripremili, dobro je opskrbljena ova trgovina, dali smo dosta i na marketing uz reklamu ovdje u Hrvatskoj, napravili smo i katalog za Sloveniju koji je distribuiran u Sloveniji, dakle ovdje ovaj dio Bele krajine. Idemo i na radio postaje u Sloveniji, tako da očekujemo da će ova trgovina, dakle ovaj supermarket ovdje u Jurovskom Brodu pokriti ne samo ovaj dio Hrvatske, nego nadamo se i ovaj dio Bele krajine u Sloveniji. Ovoga tjedna u Jastrebarskom je promovirana još jedna knjiga, ovoga puta mladog pisca iz Domagovića Ivana Borkovića. Radi se o ljubavnom romanu Neodoljiva u izdanju Nove knjige Rasti Zagreba. Tu ima mnogo, mnogo toga što se poklopilo da bi ja počeo pisati. Od toga da me cura tjerala do toga da sam ja mislio da bi mogao to uspjeti i da nisam imao što raditi. I tako se sve to skupa poklopilo i evo. Evo, napisan je prvi tvoj roman, je li tako? Da, zapravo ja sam napisao prije, ali ovo je prvi objavljeni. Tako da, ne znam, imam ove prijašnje, ali to ne mislim nikom pokazivati, nije baš za javnost. Dobro, reci mi Ivane, budući da nismo imali prilike vidjeti niti pročitati ovu tvoju prvu ili novu knjigu, reci nam zapravo, to je ljubavni roman, o čemu se radi? Pa, to zapravo ne volim govoriti o čemu se radi, jer radnja sama po sebi nije baš nešto. Jer svi, ono kogod me pita, ono, uglavnom radi se o mladima. Život mladih i određene, ima više priča u njemu koje se ovako ispremiješaju i sve, ali teško je ispričati ovako da bi se dobio ispravan dojam.
Treba je pročitati. Da. El pišeš sad nešto? Da, pišem isto roman, ali što će iz toga biti, to ne bi se htio upuštati, baš ne znam. Vidjet ćemo. Mladom, neafirmiranom piscu teško je danas pronaći izdavača. Ivanu Borkoviću tu je mnogo pomogao Ivan Rast. Ivanova knjiga ima svoju poruku koju ja vjerujem da će mladi ljudi prepoznat i da će on vjerojatno biti mladim ljudima kroz par mjeseci idol, ako naravno u ovoj državi knjižničari koji su nažalost ti koji jedini mogu ponuditi čitateljima knjigu, ali knjiga je skupa da bi ju neko kupio pa pročitao i uživao u tom čitanju. Znači, ne ovisi o meni više kao izdavaču, nego o samim ljudima po knjižnicama u Hrvatskoj. Promociju knjige Neodoljiva Ivana Borkovića organizirao je Centar za kulturu u Jastrebarskom. Još u školi su nas učili kako je knjiga najbolji prijatelj i kako se sve znanje svijeta nalazi upravo u knjigama. Knjige grade mostove, povezuju ljude, otvaraju vidike, odgovaraju na pitanja, formiraju naš estetski ukus, grade naše samopouzdanje i što je najvažnije, daju nam znanje. A upravo je znanje ono što nas međusobno razlikuje. Pa dakle, ako je doista takva važnost knjiga, a jest, zašto onda velika većina učenika ne voli knjige, odnosno ne voli školsku lektiru? To pitanje, a i ostala vezana uz knjigu, postavili smo u Jaskanskoj knjižnici i čitaonici. U mjesecu knjige, koji traje do 15. studenog, zanimalo nas je koliko Jaskanci čitaju, što čitaju i kakav je njihov odnos prema knjizi. Koliko u ovom trenutku knjižnica ima članova i s kojim brojem knjiga raspolažu? Trenutačno imamo oko 1100 članova, međutim taj broj svakodnevno raste, a imamo oko 21.000 knjiga, a i taj broj svakodnevno raste. I što Jaskanci posebno vole čitati? Joj, teško je reći. Mlađe generacije uglavnom čitaju ono što moraju čitati, lektire, premda bila bi laž tvrditi da čitaju samo to. A odrasli vole Coelha, vole različite stvari, od znači vrlo ozbiljne literature pa do Ljubića najnižih kategorija. Čitaju li više žene ili muškarci? Žene u svakom slučaju. Muškarci misle da je fora doći i reći da su u životu pročitali samo dvije knjige i to Šegrta Hlapića dva puta. Saznali smo tako tko koliko čita i postavili neizbježno pitanje financija. Pa u najvećoj mjeri nas financira Ministarstvo kulture Republike Hrvatske. Dobivamo svake godine određenu svotu koja je isključivo namjenski za knjige, a naš grad nas financira u skladu sa svojim mogućnostima. Ovaj lijepi plakat donijeli su nam naši uvijek dragi gosti iz dječjeg vrtića Radost iz Jastrebarskoga. Oni su ovdje zapisali što oni misle o knjizi i izdvojila bi, na primjer, jedan njihov sud. A glasi ovako, da se posudi i vrati. To je rekla jedna Lucija, ne znamo točno koja, ali vrlo interesantno za paženja djeteta koja još ne ide u školu. Pa da li se onda knjige redovito vraćaju? Manje više, premda uvijek ima onih zaboravnih, ali ne možemo se baš posebno požaliti da knjige se posude i ne vrate više nikada. Evo sad smo na dječjem odjelu gdje smo u jednom dijelu, ne prevelikom jer inače nam je prostor pomalo postao problem, izdvojili knjige koje spadaju u obaveznu školsku lektiru za osnovne škole. Svjesni toga da škole ne mogu nabavljati onoliko knjiga koliko bi im trebalo, mi nastojimo upotpuniti te praznine i nabaviti tako da ipak djeca uspiju pročitati sve i na vrijeme. U čitaonici će nam sigurno najbolje znati reći kako učenici reagiraju na lektiru. Pa to je prilično teško, prije svega zbog toga što u lektiri su nesumnjivo kvalitetne knjige, ali knjige koje nisu u skladu sa psihofizičkim, emocionalnim, intelektualnim razvojem djece koja ju moraju čitati. Zato naći se pred djetetom koje brizne u plač kad vidi kakvu knjigu mora pročitati, koja ima 200-tinjak stranica, kod nas je jedna sasvim normalna pojava i mislim da bibliotekar nije dovoljno stručan da dijete motivira na čitanje takve knjige. A recite mi, da li doživljavate kompjutor, internet kao konkurenciju koja ipak ima neke prednosti u odnosu na čitanje i koja je djeci bliža i jednostavnija i brža? U svakom slučaju pravi ste, ali konkurencije knjizi ipak nema. Tehnika ide napred, međutim knjiga ostaje knjiga i mislim da se ipak, riječ je o dva potpuno različita medija, ponekad se oni snađu upotrebom interneta i tako dalje, ali ko zavoli knjigu ipak se od nje neće odvojiti.
Sad kad smo već na dječjem, odnosno učeničkom odjelu, koju bismo knjigu mogli izdvojiti kao najviše i najradije čitanu knjigu? Prije svega serijal o Pet prijatelja i serijal o Harryu Potteru. To je momentalno najpopularnije, a Pet prijatelja su popularni već godinama. Zanimalo nas je, čuvaju li se posuđene knjige? Pa manja djeca znaju nam nešto nacrtati manje ili više lijepo, međutim nije to problem koji bih posebno istaknula. Recimo u školskim lektirama nađu se koje kakve opaske, nađu se zaokružen najljepši odlomak i slično, ali da bismo našli nekakve poruke, to takvih slučajeva nismo imali. Sa sadašnjim fondom knjiga, Jaskanska knjižnica i čitaonica već ima problema s nedostatkom prostora. To je točno. Kad smo mi ovu knjižnicu otvarali 1991. godine, stručnjaci koji se razumiju u to su nas upozoravali da će nam ovaj prostor biti zadovoljavajući za otprilike 10 godina, međutim mi smo mislili da pretjeruju. Evo 10 godina je prošlo i moram priznati bili su u pravu, prostora je sve manje, knjiga sve više, tako da jednostavno za nekakve dodatne aktivnosti, iako bi ih mi htjeli organizirati, nemamo gdje. Tako da je momentalno naš najveći problem je prostor. Recimo još samo na kraju da je u Jastrebarskom narodna čitaonica osnovana još davne 1872. godine. Jaskanci se, govori nam taj podatak, s njigom druže doista dugi niz godina. 30 minuta druženja je iza nas, a to znači da smo došli do kraja još jednog Jaskanskog TV tjednika. Hvala vam što ste bili s nama, gledajte nas ponovo za tjedan dana u ovo isto vrijeme. Doviđenja!